Dobar dan svima, hvala na ovom super uvodu i hvala uopće na pozivu i mogućnosti za sudjelovanjem na ovakvoj konferenciji. Pogotovo mi je drago zato što je studentska, od studenata i za studente, jer smatram to vrlo vrijednom inicijativom u stjecanju novih vještina, novih znanja, u prijenosu primjera dobre prakse kao što je i Petar naglasio. Tako da stvarno, evo, zadovoljstvo mi je i čast mi je biti ovdje i prenijeti vam možda neku novu perspektivu super blokova, odnosno novog koncepta prometno-prostornog planiranja koji se javio, odnosno stvoren je, ajmo tako reći, početkom ovoga stoljeća u Barceloni u Španjolskoj. Sad, zašto bismo govorili o super blokovima? Tu su neke od prednosti, odnosno što taj super blok zapravo jest. U prvom redu, u tom modelu super bloka ulice su dizajnirane za održivu mobilnost, s posebnim naglaskom na pješačkom i biciklističkom prometu, uz naravno unaprijeđen sustav javnog prijevoza. To na kraju krajeva rezultira boljom dostupnošću usluga i funkcija u gradovima, odnosno četvrtima ili blokovima u kojima je implementirano, dakako i bolju povezanost s tim svim funkcijama i uslugama, te sigurno i slobodno kretanje, jer najviše je stradalih u prometu upravo u automobilskim nesrećama i to posebice djece, pješaka i biciklista. A ovdje se svi mogu jednako, ravnopravno i slobodno kretati. Osim toga, kako ne bi naglasak bio samo na prometu, već treba istaknuti interdisciplinarnost ovoga pristupa. Ovdje se radi i o ozelenjivanju urbanih površina, čime sve zajedno i cjelokupnim ovim pristupom pridonosimo ublažavanju klimatskih promjena. Jer evo, u svjetlu toga i Europska unija stremi, čuli smo i u okviru programa Repower EU i Europskog zelenog plana i sličnih takvih planova i inicijativa, ublažiti klimatske promjene i postići cilj klimatske neutralnosti do 2050. godine. Još jedan aspekt ovog modela su zapravo living streets, odnosno žive ulice. Radi se dakle o regeneraciji susjedstva, odnosno potiče se interakcija i rekreacija i razgovori i druženje svih stanara tog superbloka. Ovo je samo jedan od primjera koji vam mogu malo zornije za početak pojasniti što se ovdje događa. Gornja slika je iz Vitoria-Gasteiz, a španjolskog grada, o kojem ćemo nešto više kasnije. A donja slika je iz Barcelone i vidite dječje igralište na sred križanja, koje više nije križanje za automobilski promet. Što je to zapravo superblok? Dakle, to je urbana prostorna jedinica sa smirenim prometom, organizirana na način da je motorizirani promet usmjeren na ove obodne prometnice. A unutarnji dio je dijeljena zona za sve ostale korisnike prostora i urbanističko-planskim intervencijama organizira se tako da bude na korist stanovnicima i ostalim korisnicima prostora, da svi žive zajedno i da u ravnopravnom suživotu i naravno sa ciljem povećanja kvalitete života na tom području. Ova šema možda malo zornije prikazuje što se to zapravo događa, dakle motorizirani prijevoz na obod, a biciklisti, pješaci i ostali korisnici toga prostora slobodno se kreću u unutrašnjem dijelu. Naravno, dostavnim službama, hitnim službama ili stanarima pristup je dopušten u superblokove, ali kao što sam naglasila, svi su zapravo ravnopravni u takvom modelu organiziranja prostora. Prije nego bi se takav jedan model uveo u prostor, potrebno je zadovoljiti neke važne korake. Najvažnije je unaprijediti sustav javnog gradskog prijevoza, zato što moramo imati alternativu za automobilski prijevoz koji želimo maknuti iz tog superbloka, usmjeriti ga negdje drugdje. Kako negdje drugdje ne bi nastali zastoji i gužve, dakle potrebno je unaprijediti sustav javnog prijevoza koji će biti pouzdan, učinkovit, funkcionalan, dovoljno frekventan. Zatim treba promovirati i razvijati biciklistički prijevoz,
odnosno promet i razvijati pješačke zone. Osim toga, vrlo važno je i uključiti građane, odnosno poticati participativnost i pitati što oni zapravo na tom mjestu žele. Jer vidjet ćemo kasnije prilikom takvih promjena, a znamo i za situaciju u Zagrebu, primjerice za uvođenje biciklističke staze u Deželićevoj, nastaju brojne, ljudi se bune. Zato jer im nije jasno, možda nisu odmah shvatili koje su prednosti svega toga. Dakle, potrebno je uključiti građane i njihovu perspektivu, njihove želje, što žele u prostoru u kojem žive, u kojem svakodnevno borave. Naravno da ne bi sve ostalo ovako suhoparno i u zraku, sve je to super je super blok i tako dalje, postoje primjeri. Jedan od njih je dakle Barcelona u kojem je taj model i krenuo. Salvador Rueda, arhitekt koji je radio u njihovoj urbanističkoj agenciji, 2014. potaknuo je uvođenje prvog super bloka Poblenou nakon donošenja plana održive mobilnosti u Barceloni. Taj super blok izveden je u cijelosti u 2018. godini, a sada u 2020. odnosno sljedeće godine cilj je postići 80% dnevnih putovanja pješice, biciklom ili javnim prijevozom. Jer Barcelona je milijunski grad koji je orijentiran i građen bio za automobile. 60% cjelokupnog prostora Barcelone namijenjeno je cestovnom prijevozu. Kako bi se dostigli ovi ciljevi klimatske neutralnosti, bilo je potrebno stvarno nešto iz temelja promijeniti. Tako da su krenuli od 2014. pa su revidirali plan održive urbane mobilnosti i na kraju u novom planu imaju do 2030. ozeleniti svaku treću ulicu, što će olakšati dakle Barceloni da postane klimatski neutralan grad jer je jedan od 100 klimatski neutralnih gradova europske misije. Do sada ono što su već postigli, rekli smo da su djeca najranjivija skupina u prometu, dakle imaju 127 smirenih zona oko prometa, dakle oko škola u školskom okruženju. 900 dječjih igrališta, 245 km biciklističkih staza i već sad je više od 75% grada zona 30, dakle ne može se voziti većom brzinom od 30 km na sat. A opet, sigurno vam pada na pamet gužve, zastoji, zapravo nije tako jer su istraživanja pokazala da je promet najprotočniji upravo pri brzini od 30 km na sat. Zanimalo ih je naravno imaju li te mjere utjecaja. I evo, postoje saznanja da imaju, jer su provedena mjerenja prije i nakon uvođenja mjera održive mobilnosti. Dakle, smanjuje se zagađenje stakleničkih plinova, primjerice 25% je manje udjela dušikovog oksida na mjernim stanicama prije i poslije uvođenja ovakvih mjera. Plan kako će izgledati Barcelona, odnosno koliko će se površine zapravo osloboditi nakon uvođenja svih tih superblokova. Trebalo bi ih uvesti 513 sve skupa. Do sad nisam sigurna koji je točno broj u Barceloni, mislim da negdje 5 možda. Dakle, promjene te idu sporo, ali dosljedno. Recimo, dolje možete vidjeti na donjoj slici trenutna situacija je 912 km cesta u Barceloni trenutno, a nakon uvođenja modela superblokova ta dužina bi trebala iznositi 355 km, dakle 61% manje. A taj prostor koji se oslobodi od automobilskog prometa je zapravo javno dobro i organizirat će se na način da bude na korist građanima. U smislu da se poveća dostupnost svih tih površina za pješačenje. Kao što možete vidjeti na ovoj slici desno, predviđa se povećanje tih površina za 270%. Dakle, građani će moći jednostavno pristupiti na 852 hektara bez ikakvih ometanja, sigurno i slobodno. Osim toga, dolje možete vidjeti da je predviđeno povećanje i zelenih urbanih površina za nešto manje od 300 hektara. Osim toga, očekuje se i poboljšanje u kvaliteti zraka, naravno što rezultira u konačnici poboljšanju zdravlja cjelokupnog stanovništva, a naravno tu je i problem buke koji možete pratiti na donjem dijelu gdje se planira, odnosno možete pratiti promjenu
od ovih svih crvenih dijelova koliko je zapravo buke manje u Barceloni, odnosno će biti nakon uvođenja svih predviđenih superblokova. Drugi primjer je grad na sjeveru Španjolske koju zovu zelenom prijestolnicom Španjolske, Vitoria-Gasteiz, koja je od 2006. počela intenzivnije raditi na ovakvim urbanističkim promjenama, uvođenjem mjera smirivanja prometa i ograničavanjem pristupa osobnim automobilima. Tamo je predviđeno 50-ak superblokova i 2 su do sad implementirana. Postupak, odnosno kako su oni to implementirali, je sljedeći. Prvo su donijeli plan održive urbane mobilnosti, gdje su zapravo napravili temelj za daljnji razvoj, odnosno uspostavili su mrežu glavnih prometnica, reorganizirali mrežu javnog autobusnog prijevoza i uveli nove tramvajske linije. Kasnije su vidjeli da je taj plan potrebno revidirati, tako da su kreirali u sljedećem svojem planu održive urbane mobilnosti, kreirali su nove superblokove, pojedine ulice su prenamijenili u pješačke zone, smanjivali broj traka, uklanjali parkirna mjesta, mijenjali smjer ulica i to su sve zapravo bile ekonomski prihvatljive mjere. Zato što nije bilo potrebe za većim infrastrukturnim zahvatima, već je tu bila samo signalizacija za usporavanje prometa ili bojanje ulica ili dakle, stvaranje jednosmjernih ulica, ograničavanje parkirnih mjesta i opet vidimo pozitivne rezultate ovakvog procesa. 64% je povećana površina za pješačenje. 8% se smanjila razina buke, 40% se smanjila razina emisije stakleničkih plinova i 63% se smanjio udio automobila u tome gradu. Dakle, promjena je ostvarena na više od 50 ulica koje će biti jezgre zapravo budućih superblokova. Kad smo govorili o javnom prijevozu, vrlo je važno ovdje spomenuti ove autobusne linije, kojih je prije bilo 17, a sada ih ima 9, koje su upotpunjene tramvajskim linijama. I sada, u ovom slučaju, vidite kako te linije prate zapravo obodne ulice superblokova. I u ovom slučaju, ovakvom organizacijom javnog prijevoza, 96% stanovnika Vitoria-Gasteiz živi unutar 200 do 300 metara od prve stanice autobusnog prijevoza, odnosno autobusnog ili tramvajskog prijevoza. I na taj način je od 2006. do 2019. ostvarena sljedeća promjena. Dakle, od udjela 31% pješaka u ukupnom kretanju u gradu došli smo na 71%, a udio automobila sa 69 pao je na 29%. Dakle, prema načinskoj raspodjeli prometa u Vitoria-Gasteiz. Vjerujem da se bar dio vas pitao, a što je s tim prometom u mirovanju, što je s parkiralištima, što je s postojećim autima. Prva stvar je da se ostvario, što možete vidjeti na ovom dijagramu, promjena u načinu raspodjele putovanja. Dakle, broj automobila se općenito smanjuje dok se povećava putovanje pješačenjem, bicikliranjem ili javnim prijevozom. Parkirna politika je sveobuhvatno upravljanje tim parkirnim mjestima gdje se stavlja naglasak na racionalizaciju i destimulaciju korištenja automobila. Primjerice, uvodi se zonski prijevoz ili su skuplje cijene karata na površini, dakle uličnog parkinga, a jeftinije u garažama. Postoji dakle alternativa, postoji dobar javni prijevoz, a pristup stanarima i dostavnim vozilima i dalje je omogućen do tih zgrada. Na početku sam isto navela kako je postojao manji otpor pri uvođenju takvih mjera, jer zahtjeva naravno potrebu za promjenom obrazaca ponašanja, potrebu promjene naših navika. Primjerice, u Barceloni prilikom uvođenja prvog superbloka ljudi su se pitali, a što kad meni hitno treba hitna? Ili, ne znam, zapeli su negdje na putu za posao, morali su ići okolo, to im je uzelo dodatnih 5 minuta, zato što grad nije na vrijeme prenio sve informacije transparentno svojim građanima. Tako da, recimo, u Vitoria-Gasteiz su naučili iz primjera Barcelone i onda su organizirali događanja, natjecanja, dane bez automobila. Dakle, ta gamifikacija, pristup igrifikaciji, ajmo tako nazvati, je pridonio prihvaćanju tih mjera u Vitoria-Gasteiz. Stalno se stavlja naglasak na dobrobitima tih mjera, jer tek primjerice u Barceloni godinu dana nakon uvođenja prvog superbloka, kad se provedena istraživanja zadovoljstva građana i o njihovoj kvaliteti života, tada su se izjasnili da ne bi se vraćali na staro ni pod razno.
Dakle, trebala je ipak godinu dana i sve su to procesi što moramo razumjeti i paralelno se odvijaju. Naravno, da bi se mogao staviti naglasak na te dobrobiti mjera, potrebno je mjeriti utjecaj. To je ono što sam vam ranije prikazala da su mjerile i u Barceloni i u Vitoria-Gasteiz. I taj se gradski prostor, dakle, daje na korist građanima gdje se obnavljaju susjedstva, gdje se ljudi zbližavaju jedni s drugima, razvijaju različite ideje, prijateljstva i tako dalje. Dakle, naglasak je tu i na tom bottom-up pristupu, odnosno od građana, da oni zapravo kažu što u svojoj okolini trebaju i žele, jer su oni krajnji korisnici tih provedenih mjera koje grad donosi. Super blokova kao takvih u Hrvatskoj još nemamo, međutim na radionici za studente koja je održana u prosincu 2021. u organizaciji Odraza, studenti su kreirali super blok Martićeva, gdje su sveobuhvatnim pristupom, dakle, analizirali su i namjenu korištenja zemljišta, i javni prijevoz, i broj parkirnih mjesta na ulicama, i okolne garaže i sve tome slično. I zaključili su da nedostaje zelenih površina u ovome super bloku i reorganizirali su ulice, dakle stavili su više jednosmjernih, a ovdje na obodu gdje vidite da je crvena granica toga super bloka, tu da prolaze tramvaji i zapravo cijeli super blok pokriven je unutar 200 metara do najbliže tramvajske stanice. Tako da kao takav mogao bi savršeno funkcionirati. Jedini infrastrukturni potez bio bi nova parkirna garaža koju su studenti predložili kako bi se ipak automobili sa površine mogli smjestiti adekvatnije pod zemlju. Također, ovi zelene površine su osmišljeni novi zeleni koridori. Naravno, naglasak je i na zoni smirenog prometa kako bi, kao što sam navela prije, svi mogli ravnopravno biti u prometu. Jer, naravno, kad je neko u automobilu i vozi se brzinom pješaka, onda stigne napraviti eye-to-eye kontakt s pješakom i skužiti njegove namjere i tada ga neće udariti, jer recimo u Sloveniji, u Slovenskoj ulici, uveden je shared space, odnosno dijeljeni prostor, i od tad, mislim da je uveden 2017. Nisam sigurna. Međutim, od tad nije zabilježena niti jedna nesreća na tom dijelu. A jučer sam baš bila tamo i vidjela kako i autobusi, i dostavne službe, i komunalne službe, svi prolaze međusobno, i biciklisti, i svi odlično funkcioniraju na tom području. Tako da, evo, moguće je ako se hoće. I sad umjesto zaključka mogla bih samo ponoviti neke od prednosti super bloka, gdje je naglasak naravno na održivoj mobilnosti, ali i intenzivnijem korištenju javnog prostora, jer kao što sam rekla, prostor koji se sad koristi za automobil, automobilski promet je zapravo javno dobro i treba bi biti na korist svim građanima. Kad su već građani u pitanju, javlja se tu socijalna kohezija, uključivanje javnosti, kao što sam navela, regeneracija susjedstva, a naravno uz ozelenjavanje, poboljšanje kvalitete života, bioraznolikosti i sve tako dalje, smanjuje se i ekološki otisak i pridonosi se prilagodbi, pa čak i ublažavanju klimatskih promjena. I evo, prije nego završim, htjela bih samo još kad sam već ovdje iskoristiti priliku da pozovem studente na STEM školu koju organiziramo u Šibeniku. Koga će zanimati kasnije, podijelit ću rado više informacija. Radi se o robotici, o dronovima, o programiranju, o održivom razvoju. Prijave traju još kratko, tako da evo, iskoristila sam priliku samo da vas obavijestim. Ko želi znati više, svi su dobrodošli, bit ću ovdje i nakon predavanja. Evo, hvala vam na pozornosti.